Hrvatske zajednice Široki Brijeg je kandidirao 10 iznimno kvalitetnih kandidata, visoko obrazovane ljude na svim listama. Ja ću krenuti od županijske liste. Kao što ste čuli, nositelj županijske liste je gospodin Zdenko Ćosić. Zatim, pod rednim brojem 5 na županijskoj listi je Klaudija Skoko, predsjednica zajednice žena. Pod rednim brojem 15 je izaslanik u Domu naroda Tomislav Manić. Pod rednim brojem 16 Ružica Galić. Nažalost, Ružica večeras nije s nama, ispričala je se zbog nekih neodgodivih obveza, kako kaže. Ali svakako jedan pljesak i za nju. Na rednom broju 24 je Ivan Lasić. Pod rednim brojem 25 je predsjednik mladeži gradskog odbora Vedran Kožu. Broj 26, Marija Ivanković. Mislim da ona nije s nama, ali pljesak za nju. I pod rednim brojem 27 na županijskoj listi je Ivan Damjanović. Na listi za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nalazi se 8 kandidata iz naše 4 općine ove županije, dakle Široki Brijeg, Ljubuški, Grude i Posušje. Nositelj liste je iz Ljubuškog Stanko Musa, a pod rednim brojem 4 je kandidat Širokog Brijega, moja malenkost Darija Knezović. Zatim, kada je u pitanju kandidat Širokog Brijega, pod rednim brojem 7 Erina Lazić, ispričala je se, nažalost, sinoć je dobila temperaturu, jer nije večeras s nama, ali želimo njoj brz oporavak i posljednje. Na državnoj listi, odnosno listi za zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, to su dvije izborne jedinice, odnosno županija Zapadno-Hercegovačka i Hercegovačko-Neretvanska. Nositeljica liste je Darijana Filipović, a pod rednim brojem 2 naš Predrag Kožu Bake, koji pozdravljamo za vojku. I jasno, čuli smo od Mire i Zdenka, zajednička kandidatkinja HDZ-a i stranaka okupljenih oko HNS-a, gospođa Borjana Krišta. Dakle, to su svi kandidati Hrvatske demokratske zajednice okupljenih zajedno sa strankama unutar Hrvatskog narodnog sabora. I evo, ja ću samo, prije nego što riječ dam vama, kazati dvije rečenice. Dakle, Trn nikada, ali doslovno nikada, nije iznevjerio, nikada nije izgubio izbore i nema razloga sumnjati u Trn ni 2. listopada, a za uzvrat, uz vaše povjerenje s naše strane, ja vam mogu obećati jedno. Ovi ljudi koje sam predstavio sigurno neće učiniti jedno, a to je izdati hrvatske interese. Evo, toliko od mene, hvala vam još jedan put i sada riječ dajem vama, a ja ću... Gospodin Zdenko i Predragu Kožu, svi smo svjesni da Željko Komšić i ostali muslimanski, neko iz ove bošnjaški predstavnici, krše Dejton i Ustav Bosne i Hercegovine. Dejton je upisan na 4 Ustav BiH, gdje je njihov predizborni slogan za gledensku BiH. Svi znamo da je to protivustavno pred Dejtonskom, a mislim da ima elemenata kaznenih dijela u takvom sloganu i takvom ponašanju. Je li išta HNS učinio po tom pitanju da pokrene neke pravne radnje, eventualno kaznene prijave protiv njih? To mene interesira i neke ljude. Pa, već sam čuo za slične ideje, negdje sam to, ne znam, sa podruštvenim mrežama. Iz principijalnih razloga, ja se s tim ne slažem. I reći ću i zašto. A što se tiče Ustava, dakle, ova je država protektorat. Ona nema unutarnji dogovor koji rezultira donošenjem Ustava, nego je njezin Ustav međunarodni sporazum, Dejtonski sporazum. I znamo da je već kao takav nekoliko puta mijenjan od istog autoriteta, visokog predstavnika koji ima taj međunarodni, nazovimo ga, legitimitet to raditi. Kad je u pitanju slogan predzbornih, bilo čiji pa i ovaj, za građansku državu, moj je stav da su sve ideje legitimne koje ne zagovaraju nasilje. Mogu ja ili bilo ko drugi tražiti drugačije organiziranu državu. To ne znači ništa. Sve dok je u granicama
sredstava, demokratskih sredstava, dozvoljenih, nenasilnih itd. Tako i to, nek on zagovara kako god će državu. Mi znamo šta znači građanska država, to je floskula, to su potpuno identičan stav u Beogradu kad su Srbi bili većina. Onda su oni zagovarali takav stav, građansku državu, jedan čovjek, jedan glas. Tad su muslimani, sjećam se, njihov Alija Izetbegović rekao, je to zakonito, ali ne postoji zakon veći od volje naroda. Na tome dok je volja naroda jasna, čista, artikulirana politički, nama takvi slogan ne mogu ništa ne. To je moje mišljenje. Evo, sve lijepo pozdravljam, jedno pitanje za gradonačelnika. Šta ćemo sa zadnjim veznim? To mene boli i štipa. Ljubite se na način, a evo, da, tražimo. Tražimo, hvala. Što mu je dobro. Ništa drugo, nema više pitanja, evo, što god budemo više sjedili, to će nam biti gladnije. Idemo sad na čašicu pića, ovamo i hvala svima što ste došli. Osjećajte se ugodno i idemo.